Povodom 100. godišnjice enciklike pape Pija XI. Ubi Arcano Dei, koja je potaknula katoličku akciju, Varaždinska biskupija svakog prvog ponedjeljka u mjesecu organizira ciklus okruglih stolova o djelovanju katolika danas pod geslom Hajde, ja te šaljem. Prvi takav susret na kojem se razgovaralo o prisutnoj i djelatnoj crkvi bio je na temu Katolici laici prije 100 godina i danas. O temi su govorili prečasni Anđelko Koščak, biskupski vikar za kler i župnik župe Svetog Petra i Pavla u Mačkovcu, Ana Kraljić i Edi Vugrinec. Prečasni Koščak pojasnio je kako je spomenutom enciklikom papa pokrenuo tako nešto važno u crkvi, što na neki način traje i dan danas. Iako je crkva uvijek na svoj način imala projekte, nove zamisli o tome kako je angažirati vjernike laike, tada se osjećalo da je možda zadnji trenutak kad možemo nešto učiniti, jer se puno ljudi već okrenulo nečem drugom, rekao je prečasni Koščak, dodavši kako je u to vrijeme već bio veliki broj radništva, što do tada nije bio slučaj. Cijela stvarnost zemlje se sve više industrijalizirala. Intelektualci su krenuli nekim drugim smjerovima, što je sve dovelo do toga da je trebalo pojačati katolički identitet, da bismo mogli biti na svoj način prepoznati u tom društvu i svijetu kao oni koji žele sudjelovati u životu današnjeg čovjeka. Žele dati kršćanski katolički identitet i ono bitno što želimo, da uvijek budemo nekako usmjereni prema onome koji je zapravo darivatelj svega što imamo. Zato papa i stavlja encikliku pod moto Pax Christi, mir Kristov. Od Krista je taj mir. To je jasno bila velika poruka nakon Prvog svjetskog rata, ali mir s kojim se dobiva puno toga što nam je potrebno, poručuje prečasni Koščak. Želimo se spomenuti enciklike pape Pija XI. Ubi Arcano Dei, kojem je on zapravo pokrenuo nešto vrlo važno tad u crkvi i to na svoj način traje i danas, iako crkva uvijek bila na svoj način imala projekte, nove zamisli tako dalje, kako angažirati vjernike laike, ali tada se to osjećalo da to stvarno potreban, možda zadnji trenutak kad možemo nešto učiniti, jer je puno ljudi nekako već se okrenulo ko zna nečem drugom. Jel? To je sad već bilo veliki broj radništva, što do tad nije toliko bilo, sviše se industrializirala, da tako cijela stvarnost, zemlja i tako dalje. Intelektualci su krenuli možda nekim drugim smjerovima i sad se trebalo pojačati katolički identitet da bismo mogli biti onda na svoj način prepoznati u tom društvu i svijetu kao oni koji žele sudjelovati u životu današnjeg čovjeka, žele dati kršćanski katolički identitet i ono bitno što evo, želimo da uvijek nekako budemo usmjereni prema onome koji je zapravo darivatelj svega što imamo. Zato on i stavlja encikliku pod moto Pax Christi, mir Kristov. Evo, od Krista je taj mir, to je bila jasno velika poruka nakon Prvog svjetskog rata, ali mir koji je onda s kojim se dobiva puno toga što nam je potrebno. Dvoje katoličkih laika sudionika okruglog stola govorili su o svojim iskustvima aktivnog sudjelovanja u životu crkve, u župi, u biskupiji te o reakcijama okoline.